Veliki pozdrav svima sa Galas Kripto kanala, ljudi. U današnjem videu započinjemo jedan serijal videa u kojima ću probati, odnosno pokušati što bolje objasniti pojedine karakteristike Bitcoina. Mogao sam ovo sve svrstati u jedan video koji bi možda bio jako, jako dugačak, no međutim želim kroz svaku proći detaljno i što bolje objasniti. Mislim da će biti jedan duži serijal, i to sa srednje dugačkim videima. Mislim da je poprilično bitno za bilo koga ko ulazi u kripto svijet da prvo nauči sve o Bitcoinu, a tek kada smatra da, naravno da možete naučiti sve o Bitcoinu, međutim da shvatite sve najbitnije karakteristike poprilično dobro o Bitcoinu, da tek onda možete krenuti na alternative Bitcoinu, odnosno altcoine. U današnjem videu govorit ću vjerovatno o najbitnijem svojstvu Bitcoina, a to je njegov fiksni supply. Dakle, govorimo o tome da Bitcoin supply nikada neće biti veći od 21 milijun. Dakle, od samog nastanka Bitcoina, odnosno od objavljivanja white papera 2008. godine i nastanka 2009. godine, odlučeno je, odnosno Satoshi Nakamoto je odlučio da će supply Bitcoina zauvijek biti 21 milijun. I dakle, to nikada neće biti mijenjano, za razliku od supplya tradicionalnog fiat novca, gdje, kao što svi znamo, supply dolara, supply eura, isto sa markama, dolarima, odnosno sa markama, dinarima, kunama i svim ostalim novcem koje trenutno opticaju, dakle koji se koristi kao fiat novac i koji služi za plaćanje poreza, dakle, njemu ne postoji maksimalan supply, dakle njega može biti isprintana više manje u beskonačnost, može biti isprintan fiat novac, no međutim to naravno vlade ne rade iz razloga što bi jednostavno inflacija postala prevelika, no međutim svejedno vidimo da su inflacije na rekordnim razinama zbog neodgovornosti naravno ljudi koji upravljaju državama. Zato Bitcoin ima fiksiran supply na 21 milijun. Pa, trebali bi krenuti na video. Dakle, ovdje sam pripremio jedan quote Satoshija Nakamota na to što on misli o tom 21 milijuna supply-u i kako ga je on zapravo rasporedio kroz sljedećih više od 100 godina zapravo. O tom ćemo isto malo kasnije i što će biti nakon što dođemo do tih 21 milijun Bitcoina. Dakle, ovdje možete pročitati, uglavnom, objasnit ću vam to sada da ne čitam ovo što on o ovome govori. Dakle, ukupan supply Bitcoina će zauvijek biti 21 milijun. I novi Bitcoin dolazi u opticaj svakih 10 minuta kada je novi blok dodan na Bitcoin mrežu. Nakon što je taj Bitcoin blok dodan, iz njega miner koji ga je dodao dobiva reward. Dakle, na taj način je miner plaćen. U početku je taj blok reward bio 50 bitcoina. To znači da je svakih 10 minuta kada je jedan blok reward, odnosno kada je jedan blok dodan na Bitcoin mrežu, izbačeno, odnosno dodano novih 50 bitcoina u ukupan supply. E sada, svakih 210.000 blokova, odnosno svakih 4 godine, taj blok reward se prepolavlja na pola i to mi ovdje zovemo halving. Dakle, u prve 4 godine, kada je dakle block reward svakih 10 minuta bio 50 bitcoina, odnosno svakih 10 minuta je nastalo 50 bitcoina, nastalo je ukupno 10,5 milijuna bitcoina, što ako napravite je dakle zapravo 50% ukupnog supplya bitcoina, ako se ne varam, ako moja matematika štima. Nakon toga je taj broj prepolovljen i u sljedeće 4 godine je nastalo 5 milijuna 250 tisuća bitcoina i tako svake 4 godine se taj block reward prepolavlja. Dakle, to ćemo sada vidjeti na sljedećem slajdu. Dakle, takozvani halvinzi. Dakle, na početku, kao što možete vidjeti ovdje, imali smo 50 bitcoina za svaki blok. 210.000 blokova kasnije on se je prepolovio na 25. Zatim opet ponovno 210.000 blokova kasnije prepolovljen je na 12,5.
Te 210 tisuća blokova kasnije došli smo na 6,25 i to je gdje se nalazimo danas. Dakle, za nešto manje od 2 godine, ako se ne varam, godinu dana i 190 i nešto dana, dakle godinu i 190 i nešto dana, nemojte me držati za riječ, nisam potpuno siguran, desit će se ponovno Bitcoin halving i block reward će biti smanjen sa 6,25 na 3,125 Bitcoina po bloku. Dakle, ono što je ovdje van same karakteristike da se on smanjuje svake 4 godine je vrlo inovativno i činjenica da će to vjerovatno zauvijek ostati jedini asset za koji možemo sa sigurnošću znati u zapravo točno sekundu koliko će u budućnosti biti Bitcoina u supplyu. Dakle, ja mogu piknuti bilo koji sat, bilo kojeg datuma, bilo koje godine i sa sigurnošću se može matematički odrediti koliko će biti Bitcoina tada dostupno u ponudi, što ne možemo reći niti za jedan drugi asset trenutno na svijetu. Dakle, ne možemo to reći za zlato, jer za 2 godine možda bude pronađen novi rudnik zlata iz kojega možemo izvaditi ne znam koje cifre, ali recimo velike cifre zlata i time povećati supply. Dakle, da, postoji limitirana količina zlata i vjerojatno je nikad neće, dakle neće, ne možete povećati u beskonačnost supply zlata, ali ne možete sa sigurnošću znati koliko će ga biti dostupno za x, y broj godina ili sati čak. Dakle, ovdje možemo, zapravo govorimo o preciznosti u minute, obzirom da je svakih 10 minuta stavljen novi blok na mrežu. Dakle, to je još jedna inovativna stvar van same činjenice da se block reward smanjuje svake 4 godine. Dakle, ovdje ću sada ukratko prikazati trenutnu ponudu Bitcoina. Dakle, preostalo je zapravo mala manjina, odnosno 9%, u usporedbi sa 91% Bitcoina koji je trenutno izrudaren. Dakle, od onih 21 milijun o kojima sam govorio na početku, sada je izrudareno već 91%, sad to je otprilike 19 milijuna, ako se ja ne varam, nisam u potpunosti siguran. Trebalo bi biti 19 milijuna i nešto sitno, a ostalih 9% izrudarit će se tek 2140. godine. Dakle, u prvih recimo 15 ili 20 godina je izrudareno, dakle, više od 20, a onda za preostalih 120 godina imamo vrlo, odnosno manjinu, dakle 9%, recimo manje od 10%. Dakle, sad, što to znači sa, recimo, ako gledate na cijenu Bitcoina? Da bi rudarenje ostalo profitabilno, to znači da se ovaj Bitcoin koji se rudari mora drastično porasti u cijeni kako bi rudari i dalje imali, dakle, da bi njima nakon plaćanja struje, nakon kupovanja, dakle, računala koja rudare te Bitcoine, to je dalje ostalo profitabilno. Bitcoin jednostavno mora rasti u cijeni i tehnički gledano mora rasti barem 2 puta više od onoga što je bio prethodno da bi profitabilnost ostala ista. E sad, pitanje koje se često postavlja i dakle to sam vidio kod početnika da je jedno od najvećih pitanja: što se dešava 2140. godine kada više ne možemo izrudariti 21 milijun i prvi Bitcoin, od čega će rudari zarađivati dalje novac, zašto će oni i dalje dodavati blokove? Dakle, ne postoji niti jedan razlog zašto bi on dodao blok ako ga niko ne plati. To je sasvim logično razmišljanje, no međutim, Satoshi je razmišljao o tome i napravio je naravno rješenje za to, a to su takozvani transaction fees. Dakle, vi kada šaljete Bitcoin od osobe A do osobe B, da bi taj Bitcoin, dakle, Bitcoin mreža zapisala da ste ga vi poslali, da ga više vi ne posjedujete i da ga sad posjeduje neka druga opcija, on mora biti dodan u one blokove. I jednostavno rudari će, najbolje da vam to opišem je možda nekakva aukcija. Dakle, oni ljudi koji žele biti smješteni u sljedeći blok morat će platiti najviše rudarima koji ih smještaju u sljedeći blok. Dakle,
Ako ja nudim 5 dolara i ja sam, znači ostalo je jedno mjesto za sljedeći blok. Ako želim ja ući u taj blok, recimo da ja nudim 5 dolara i onda se pojavi netko tko također želi ući u taj blok i on ponudi 5,5 dolara. Taj rudar će primiti njega i dodati za njegovih 5,5 dolara ukoliko ja ne odlučim ponuditi recimo 6. Dakle, taj transaction fee će se zapravo s vremenom drastično povećavati i možda ćemo u dalekoj budućnosti vidjeti transakcije koje će koštati po nekoliko stotina dolara. No međutim, to se može već sada vidjeti na sljedeći način. U proteklih par godina sama vrijednost transakcija se drastično povećala. Što to znači? Recimo da je prije prosjek vrijednosti neke transakcije bio možda 50 dolara, jer je sama transakcija koštala recimo 20, 30, 40 centi. No međutim, kako su se dakle te transakcije poskupljale jer imamo puno više korisnika, time se ujedno i sama vrijednost transakcije povećala. I recimo sada umjesto da je prosječna vrijednost transakcije 50 ili 100 dolara, je možda 500 ili 1000 dolara. S vremenom će se to povećavati i dakle onda vi možete razmišljati na sljedeći način, ali ako onda želim kupiti recimo kavu, to znači da će me sama transakcija za kupnju kave koštati više nego kava. I to je također istinito i zato imamo Lightning Network. To je tema za drugi video. Ukratko, dakle, na Lightning Networku su takve transakcije moguće, a dakle sam Layer 1 Bitcoin Network će ostati više manje samo za te transakcije sa većom vrijednošću, dakle ako prebacujemo neke veće novce i želimo da ta transakcija ostane sigurna, dakle najsigurnija je na samom Bitcoin Layer 1 networku. Nadam se da sam vam objasnio što sam bolje mogao ovih 21 milijun Bitcoina, kad će koji nastati, odnosno dakle do koje godine će se rudariti, što će se desiti nakon što se izrudare itd. Uglavnom nadam se da ste shvatili. Ako imate bilo kakva pitanja, obavezno napišite dolje u komentarima, a ja ću se potruditi, dakle potrudit ću se napraviti videe za druge bitne karakteristike Bitcoina, dakle radit ću o Lightning Networku koji sam spominjao u ovom videu, ispričavam se, i o još nekim svojstvima Bitcoina. Uglavnom, ostavite like, subscribe se na kanal i podijelite ovo sa prijateljima za koje smatrate da bi htjeli ovo vidjeti i shvatiti Bitcoin supply od 21 milijuna.